Ovo veselo društvo mališana moglo bi nas mnogo toga naučiti. Svi smo različiti, no to nas neće spriječiti da zajedno činimo velike stvari. Kako je bilo na fotkanju? Dobro. Dobro? Da. Je bilo super? Da. Voliš se fotkat? Da. Da vidim kako si napravio fotku, kako si se namjestio kad si se fotkao. Što tako si napravio srce? Hoćeš još jednom svima pokazati srce kako si... Da! Ajde, pokaži. A, super. Uoči svjetskog dana osoba sa sindromom Down, 21. ožujka klinci i klinceze iz Rijeke zajedničkim snagama rade na inkluziji. Stali su pred fotoobjektiv, dobro se zabavili i poslali snažnu poruku. Neka djeca su se prvi put vidjela, šta je i bila zapravo ideja, jer inkluzija bi trebala biti pravo, a ne privilegija, što nažalost još uvijek kod nas nije tako. Inkluzija podrazumijeva višu razinu prihvaćanja djece s teškoćama u razvoju i tretira ih kao ravnopravne sudionike u odgojno-obrazovnom procesu. Upravo toga još uvijek nedostaje, pa neka djeca sa sindromom Down nemaju takve mogućnosti. Baš poput svojih vršnjaka, i oni imaju svoje omiljene predmete u školi. Matematiku. Matematiku. Zaista, najviše voli matematiku, rado rješava matematičke zadatke. I šta dobiješ kad napišeš dobro matematiku? Kvačicu. Kvačicu dobije, da. Matematika, hrvatski, prirodne nauke, engleski, tjelesni, glazbeni i ništa. Udruga za sindrom Down Rijeka 21 postoji od 2004. te ima 60 članova različite dobi. Na senzibilizaciji društva prema osobama s teškoćama, posebno sa sindromom Down, rade i uz pomoć ovog neobičnog slova E. Projekt Vidimo se, koji udruga radi već pune 4 godine, u svojem vizualu nosi slovo E sa četvrtom crticom koja aludira na višak kromosoma naše djece, te također time želi poručiti da slovo E, 3 ili 4 crtice, da li zapravo uopće ima veze. I to je poruka koju su naša djeca danas zapravo se ukupno htjela poslati. Na ovom su se neobičnom fotosessionu družili klinci i klinceze koji ne mare kako onaj drugi izgleda ili razmišljali drugačije. Uz senzibilizaciju društva, ova riječka udruga velike napore ulaže i kako bi djeca sa sindromom Down dobila što bolje obrazovanje. Udruga već dugi niz godina u suradnji sa Hrvatskom zajednicom za Down sindrom iz Zagreba organizira upravo za profesore, asistente, pomoćnike u nastavi i terapeute i predavanja. Znači kako olakšati, koje materijale koristiti u radu s djecom. A kako je u Hrvatskoj biti roditelj djeteta sa sindromom Down, mame i tate ovih mališana kažu nam, to je svakodnevna borba. S druge strane, ja uvijek kažem da je Hana najbolje što se meni konkretno dogodilo u životu, jer je promijenila moju percepciju svijeta oko sebe. Teško je, vi se susrećete sa borbom u sustavu, dakle, mi od samog vrtića nadalje već imamo niz borbi. Srednja škola je skoro pa znanstvena fantastika, a odalje neću niti razmišljati šta nas sve čeka, koja borba nas čeka kao roditelja da bi mogli omogućiti jedan kvalitetan i smislen život našoj djeci. Za svaki ovakav dječji osmijeh vi njima uzvratite s dva, to nas barem ništa ne košta. Različitost je u redu, biti različit je sasvim u redu i u konačnici svi smo isti i svi smo različiti. Hoćeš ti pozdraviti svoje prijatelje iz razreda? Da. Reci bok, prijatelji. Vidimo se u školi. Bravo.